Narodna stranka Radom za boljitak u našem gradu je omasovila znači naše članove, a to su prepoznali ljudi i članovi, znači ljudi koji su prepoznali naš rad i entuzijazam naših mladih ljudi koji su pokušali da pokrenu promjene na ovom našem prostoru. Narodna stranka Radom za boljitak će pokušati da riješi sva pitanja koja su problem na našem području, našem gradu, a to su kanalizacija u gradu, Tešnju, rješenje izgradnja raskrsnice u Jelahu i ostala goruća pitanja koja se tiču znači, naših građana i koji će prepoznat nas kao politički faktor i koji će nam dati podršku na sljedećim, to jest općim, općinskim izborima.